Danas ćemo igrati igru koja se zove Jošua kaže i funkcionira tako da ja kažem, na primjer, Jošua kaže, otvori svoja usta. I kada ja kažem da nešto trebate napraviti, vi to trebate napraviti, ali ako ne stavim ispred Jošua kaže, onda trebate samo nastaviti sa onim što ste zadnje radili. Nadam se da razumijete i da ćete se zabaviti zajedno s nama. Ok, naša današnja dva sudionika su Daniel i Aš. Ok, jeste spremni? Yes. Jeste vi spremni? Ok, Jošua kaže, skači na mjestu. Jošua kaže, poliži svoj lakat. Jumping jacks. Ja, opet. Ok, druga runda. Prošlu rundu je pobjedio Aš. Ko će pobjediti u ovoj rundi? Jošua kaže, trči na mjestu. Jošua kaže, daj 5 samome sebi. Jošua kaže, stani. Sjedni na stolicu. Aš Jošua nije rekao. I treća runda i odlučujuća runda, vidimo ko će pobijediti ovu. Jošua kaže, pretvaraj se da plivaš. Trči na mjestu. Dobro. Jošua kaže, pjevaj glava, ramena, koljena i stopala i pokazuj sve. Jošua kaže, pjevaj Makarena i pokazuj. Skači na mjestu. Sjedni na stolicu. Trči na mjestu. Jošua kaže, trči na mjestu. Jošua kaže, jumping jacks. Trči na mjestu. Jošua kaže, pretvaraj se kao da si u posljednjoj sceni Star Warsa. Daj 5 samome sebi. Skači na mjestu. Trči na mjestu. Jošua kaže, viči svoju najdražu životinju. Majmun! Daniel je pogriješio, da. Trebao si viknuti ime svoje najdraže životinje, a ne svoj. I konačni pobjednik je